grad je proglasio industrijska Da, zona. pa jesmo mi industrijska zona, jedino mi u svih mjesta u Ponikvama, jedino mi. Drugi niko. I to nije baš mjesto za industrijsku zonu, to je neko zmiju A smjestilo. imamo i to dole u Ivancu. Znači imamo industrijsku zonu u Ivancu. Imamo, puno industrijskih zona, ali da jedino u jednom naselju. U cijelom, evo, što se to? Znači, ja moram na nečije dvorište ići da bi kamion prošao. Znate, to u životu ja nisam doživio. Kroz jedno selo toliki šleperi i toga nema nigdje. I onda bi se ova cesta prvo morala srediti kad ne bomo gutali tu prašinu, ako već misle da budu vozili, ali to ne dozvoljavamo. Mi ćemo napraviti isto, tu stati dole i nek se rješavaju ko je to započeo, nek riješi.